sa koji su se pojavili? Ne, ne vidim da je bilo ikakvog problema. Rekao sam vam jučer, isto vašim kolegama, vas nije bilo, pa ćemo to ponoviti. Prije dvije godine, čini mi se, birao se predsjednik Vrhovnog suda, ali bila kakva provjera. Jer je Milanović tražio, jer je neko tražio, su mediji tražili, jer oporba tražila, nije. Ista je stvar, došao neko na čelo Vrhovnog suda ili na čelo državnog odvjetništva. Premijer, možete nam reći, molim vas, jeste li imali možda sadržaj na web stranici vlade? Telegram piše sa dva screenshota, da ste prvo rekli da tražite sigurnosnu provjeru za Turudića, a onda kasnije da je to izmijenjeno, pa da je to izrečeno kao da ste tražili rezime sigurnosnog provjera, ovo što je sada. Ne, ja vam govorim ono što cijelo vrijeme govorim, nemam pojma što neko piše, dakle govorim vam činjenice. Govorim ono što smo napravili. Da li je neko nešto krivo prenio ili shvatio, to je njegov problem, a nema. Da shvaćate u čemu je razlika, jer rezime je 2009, 2014, 2019. Nova sigurnosna provjera, nova sigurnosna.